znam ga. Da ti ravam. Šta veze? In the days, weeks, months, years, decades to come, as ETF Airways continues to expand and progress and to connect Croatia to the community of Europe. You know, aviation is such a part, such a vital part of economics of a country, economics of a city. Tako. Ovdje imamo sjajan poslovni plan i zapravo već vozimo po njemu. Dakle, imamo prvi avion, drugi stiže, o trećem već razmišljamo i mislimo da ćemo ga zaposliti. Na kraju bi to trebalo biti pete godine 7 aviona i mislimo da ćemo to i napraviti. Ono što je najvažnije je zapravo imati dobar tim, a mi smo uspjeli u skupljenju dobrog tima, ljudi su izvanredni i taj dio zapravo mora pobijediti. Evo dakle, slušala sam prije kad ste govorili kako je teklo to strukturiranje kapitala zapravo kompanije sada u doba krize. Je li vam to bio onako izazov za koji ste znali da ćete riješiti bez problema ili je postojala nekakva nesigurnost? O, postojala je nesigurnost i tekako. Dakle, u uvjetima pandemije naravno da su se rodile brojne sumnje, iako smo mi prije toga počeli sa tim poslom, ali kada se pojavila pandemija naravno da smo imali svi ono što se kaže ogromne sumnje. Međutim, nekako ustrajnost i vjera da, što se kaže, nakon kiše dolazi sunce, jel? Dakle, pandemija nam je sa druge strane malo i koristila jer su se uvjeti najma zrakoplova na svjetskom tržištu bitno poboljšali. Kako je pola svjetske flote bilo prizemljeno, mjesečne rente aviona su praktički pale na minimalne moguće vrijednosti i to je bio taj trenutak kada smo rekli ili sad ili nikad. S obzirom da smo vjerovali u to da će u 2022. pogotovo doći do vrlo ozbiljnog oporavka cijeloga tržišta, naša odluka je onda bila definitivna da se ide sa ovim projektom, da podržimo jedan izuzetan tim koji vodi gospodin Stjepan Bedić i vjerujemo da u hrvatskoj avijaciji se ne događa svakoga dana da takav tip stručnjaka traži kapital za svoju kompaniju. Čuli smo, turizam je krenuo s čarterom, mi smatrate da je to dobita kombinacija? Ja mislim da će se naročito u narednih 5 do 10 godina čarter biznis jako razvijati. Dakle, Hrvatska je autodestinacija i ona će uvijek biti destinacija za autogoste prije svega. Međutim, svega negdje, ako imamo izvor kako koje godine od 5 do 15% gostiju koji dolaze avionima, ja mislim da će da je neki prirodni udjel za Hrvatsku i do 25% da bi jedna četvrtina gostiju mogla dolaziti avionima. A ako govorimo o direktnim čarter letovima, tu postoji prostor da se privuče i goste više platežne moći, što ono uvijek govorimo da naš turizam mora preći u industriju veće dodane vrijednosti i to je aviokompanija jedan od alata, čarter aviokompanija za postizanje te transformacije hrvatskog turizma. Evo da čujem dakle dio osoblja,
kako ste se spremili za ovaj projekt, što očekujete, gdje će ići prvi letovi, kuda? Ovaj projekt je započet prije 7 godina, zadnjih 6 mjeseci intenzivno smo radili naš tim. Volio bih naglasiti da je ovo naš prvi zrakoplov koji je i prije svog dolaska već bio rasprodan. On kroz koji dan putuje i godinu dana ima svoj prvi angažman. Gdje leti? On će letiti u jugoistočnoj Europi povezivajući sve značajne europske gradove. Znači, to je kompletan jedan program koji mi stručno nazivamo SMI, Wet Lease, na godinu dana. To nas je jako i razveselilo, pošto je i tržište prepoznalo značaj i ulogu, s time da i drugi avion ima značajan interes, tako da možemo ispomenuti da razmišljamo za ovu godinu već i o trećem. Nama je najveća želja da iskoristimo to za hrvatsku priliku, za hrvatski turizam, za i grad, i regiju, i cijeli naš prekrasni Jadran. Ja volim naglasiti da imamo sad jedan lijepi alat i trebamo ga iskoristiti. Kao možemo kompaniju, kao avion. Možemo samo čuti možda neke gradove gdje će sve avioni obilaziti? Švicarska, Njemačka, Skandinavija, Italija, puno. Ovaj avion ima strašne mogućnosti, može doletiti do 6 sati sa 189 putnika, znači range mu je on, znači od Pule do Dubaja, do Kanara, samo je nebo granica.